Besplatne vođene ture u Palači šećera privukle su veliki broj građana. Pa ja mislim da ću sve vidjeti, sve naučiti, ja se radujem jer volim ovaj prostor i eto malo šta ću ujutro raditi, umjesto da pijem kavu, ode ja u muzej. U stalni postav koji se proteže na dva kata, posjetitelji su imali priliku razgledati ukupno tri izložbe. Tu je i Klimt, zapravo cijela družina Gustav Klimt, njegov mlađi brat Ernst Klimt i njihov kolega Franz Mač. I treća je izložba kostima iz kazališne zbirke, dakle kostimi Ružice Nenadović-Sokolić. Klimt me najviše zanima. Klimt, to je stvarno fantastičan slikar. Volim njegove slike, tako da... Da, rekao mi ovaj prijatelj da će biti Klimt, ali nisam znao šta će još drugo biti. Izabrani kazališni kostimi 20. stoljeća iz opera Aida, Nabucco i Norma, Ružica Nenadović-Sokolović kreirala je po osobnom navođenju balansiranja između novih trendova i klasičnih principa kostimografske struke. Dakle, ima ih 9, ali ne veliki broj, ali ispune prostor jer su upravo zbog toga jer su moćni, jer su ovako djelotvorni. Oni se moraju vidjeti iz daleka, publika kazališna ne sjedi sva u prvom redu. Većini građana ovo je bio prvi posjet Palači šećera, a svatko je imao svoj razlog dolaska. Povod je bio posjetiti muzej koji je u ostalom ove godine i nominiran za Europski muzej godine. Prosto me interesira postav kako je izveden, a kao građanin da vidim povijest Rijeke kako je prikazana, znam stari postav i ovaj novi postav vjerojatno je puno atraktivniji, interaktivniji i na neki način prilagođen novim metodologijama. Palača šećera, Riječki torpedo i Kockica. Sva tri muzeja grada Rijeke svojim posjetiteljima nude razne zanimljivosti. Tako u Kockici svi zainteresirani mogu pogledati zadnje dane izložbe Rađanje moderne Rijeke.